Kako se tebi, bako, sviđa ime koje Iva planira dati svom sinu? Kako? Benjamin. Da Benjamin. Ništa, ne mogu se opredijeliti. To nije niti njemačko, niti hrvatsko. Kako ti se sviđa ime koje Iva odabrala za sina? Taj Benjamin, ma nikako. Šta je Benjamin? Bez veze ime. Kako ti se sviđa ime koje je Iva namijenila za svog sina? Pa da ti kažem nikako. A reci, kako ti se sviđa ime koje je Iva namijenila za svog sina? Kako? Benjamin. Da, Benjamin. Niš ni simo ni tamo. A kako ti se sviđa ime koje je Iva odabrala za svog sina? Kako? Benjamin. Ništa, ništa mi ne govori, Benjamin. Niti je, to je više talijansko. A kako ti se sviđa ime Benjamin? Nikako. Šta mi se tu ima, ni sviđa, ni ne sviđa, ti nekom bezvezno ime. A reci, kako ti se sviđa ime koje je Iva odabrala za svog sina? Niš mi se ne, niš mi ni, ni caldo, ni freddo. Pa kako, to je talijansko ime, Ne, to je Benjamin. židovsko ime. A židovsko? Ali kako će se zvat taj dečko? Benjamin. Benjamin. Da ti pravo kažem ime, mi baš ni niš. A reci, kako ti se sviđa ime Živojin? Živojin? Ne, ko životinja. Kako ti se sviđa Ivin odabir imena za sina? Kako je zabrala, šta je zabrala? Benjamin. Ne. Niti je talijansko, niti je hrvatsko, niti je njemačko. Nikako. Židovsko. Šta da? A kako ti se čini ime koje Iva će dati svom sinu? Kako? Kako ime, ne znam. Benjamin. Ne. Ne znam zašto mi se to ime ne sviđa. Nit mi je zvučno, nit mi je toplo. A kako ti se sviđa ime koje Iva odabrala za njega? Živojin. Benjamin mi je talijansko ime. Živit će u Njemačkoj, prezime ima kako? Hejdon. Heidon. Nikako tom prezimenu ne paše to ime. Kako ti se sviđa ime koje je Iva odabrala za svog sina? Ne znam li neko ime. Franjo ili ne znam šta je. Iva sada čeka sina, pa me zanima kako ti se sviđa ime koje je odabrala? Iva gravidna opet. Nisam znala da čeka drugo dijete. 9 mjeseci već to znaš, mama. Sad si ovog časa si to zaboravila. Pred pola sata si znala. A se sjećaš kako se zove sin? To jest kako će se zvati? Nemam pojma. Benjamin. Ha, neka bude Benjamin.